Spojili su tradicionalno i popularno, spojili su ruralno i urbano, dobru svirku i dobar glas i napravili revoluciju na hrvatskoj tamburaškoj glazbi. Oni su najbolji hrvatski tamburaši. Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u Presicu. Nisu baš svi najbolji hrvatski tamburaši večeras vaši i naši gosti, ali jeste njihov vokalni solist, Stanko Šarić. Ostanite s nama do kraja emisije. Gospodine Šariću, dobro večer, dobro nam došli. Hvala lijepo, dobro večer vama i gledateljima vaše emisije. Ja je ponekad gledam, nažalost ne mogu uvijek, zbog načina na koji živim. Ovo što ste na početku rekli zvuči jako ozbiljno. Pa dobro, neću biti toliko ja sam se malo onako zapitao, stvarno to je ili nije, ali vidim. Pa. Hvala lijepo prije svega na ovim zapravo ozbiljnim riječima i komplimentima koje ste nas uputili u samo najavi. Da, pa sad možda zvuči stvarno ozbiljno, možda zvuči dosta i teško, ali ipak može se reći da je bilo tako otprilike. Pa kad se ozbiljno razmišlja, ja nikad nisam o tom ozbiljno razmišljao, zapravo ima svih tih elemenata koje ste nabrojali zaista u svemu ono što smo do sada radili. Ne možemo nikako početi govoriti o tamburaškoj glazbi u Hrvata, a ne spomenuti ipak primjerice barem Kiću i Veru Slobodu, barem njih dvoje recimo u onom nekom vremenu prije vas. Apsolutno, oni su ovoga nekako generacijski, bili generacije prije nas, oni su bavili tom vrstom glazbe na svoj način. Ono što bitno razlikuje nas i njih je naš pokušaj da zapravo što više uvedemo u naše snimke novih pjesama. Ja bih to rekao uvjetno novo komponiranih hrvatskih pjesama. Što da tada to nije bio slučaj. Dakle, Kičo je izvodio uglavnom pjesme koje su, ako ja to dobro vidim, koje su bile bazirane na izvornim skladbama koje su pjevali nekada, pa ih on na svoj način obradio. Gospođa Vera Svoboda je također izvodila veliki dio izvornih slavonskih pjesama, ponešto komponiranih, ali ne u velikoj mjeri. Evo, sad smo se već uozbiljili, ali nećemo baš odmah tako ozbiljno krenuti. Povod i razlog zašto baš vi večeras u ovoj Presici je 25 godina na sceni. No, prije nego što obradimo tih 25 godina, tko je Stanko Šarić? Kako pjesma kaže, je li to Bečar Lola Bekrija? Je li to Šokac i Štitara ili evo neka glazbena tamburaška zvijezda iz Zagreba? Jako sve teško, pomalo. Jako je teško ovoga, samo o sebi govoriti. Bolje čuti mišljenja drugih ljudi, ali dakle, ja sam definitivno po rođenju Slavonac i Slavonac se nikad ne mogu odreći kao tako, ja i volim iznad svega. A kroz svoj život sam zapravo proveo najviše godine školovicu u Zagrebu. Tamo sam sretao ljude iz svih krajeva ondašnje države. Imao sam cimere iz svih krajeva Hrvatske u domovima studentskim i tako dalje i đačkim. Tako da mi je zapravo svi ti utjecaji su ostali nekog traga na mene. Ali prije svega sam Slavonac. Da, a ovo, da, a ovo Bečar Lola Bekrija? A sad ja ne znam, ja uvijek kad mi to bilo je pitanje što to znači biti Bečar. Ja jednostavno ne mogu to egzaktno definirati. Znači, to je nešto o čem treba puno pričati. Možda još više treba proživjeti sve te ovoga stvari pa da bi shvatili što to znači biti sve to što ste nabrojili. Što znači proživjeti? Šta su prospavane noći? Pa dobro, treba se, ja mislim, onako grubo reći, družiti sa puno ljudi, znati puno pjesama, slušati puno tamburaša, puno ljudi, s puno ljudi popiti po koju čašicu, povesti po neki razgovor, dočekati zoru, zada ne navaram puno tih elemenata. Onda zapravo skupljamo te nekakve epitete Lole, Bečara i tako dalje. Ovisno, Bekrije ili već kako, da, već kojem kako se dijelu, to, u kojem dijelu ili mjestu se to zove. Vjesnici ste tamburaške glazbe. Dakle, bez obzira što mi to uvodno rekli, je li to revolucija ili nije revolucija, očito kako je negdje zapisano da tada vašim dakle, dolaskom i pojavom na sceni tamburaška glazba dobiva primjenom elemenata pop glazbe, jedan novi zvuk, ali i pristup glazbi. Dakle, unosite to nešto malo drukčije ili, da tako kažemo, približujete tu tamburašku glazbu slušatelju? Zasigurno da ono što je najvažnije, već sam to napomenuo, dakle, je taj namjera da snimamo nove pjesme. Dakle, autorske pjesme koje su nastale u glavama hrvatskih ljudi. Mi smo na svojim prvim albumima snimili uglavnom pjesme našeg nekadašnjeg kompozitora i menadžera Josipa Ivankovića, koji je zapravo tu ideju u suradnji sa Zdravkom Šljivcem, njegovim suradnikom i aranžerom svih naših prvih uradaka. Dakle, oni su došli s tom ideju da napravimo nove pjesme. Nove pjesme su dakle i uputile na te neke nove aranžmanske putove
Dakle, pokušali smo to približiti novom vremenu, dakle vremenu u kojem živimo. Jer pjesme koje smo do tada slušali u interpretaciji već pomenutih, dakle, starijeg kolege Krunoslava Kića-Sabinca i Vere Slobode su imale, su rađene na jedan klasičan način, klasičnim pristupom, dakle, kao obrade izvornih pjesama po ne znam koji put. Evo, mi smo, dakle, probali zajedničkim snagama unijeti neke nove elemente koji su definitivno približile tu vrstu glazbe ljudima iz današnjeg vremena. Kad danas neki glazbenici slave okrugle obljetnice, onda obično to zaokruže do te mjere da uzmu one prve početke čak iz osnovne škole kad su se počeli baviti glazbom. Zanimljivo, vi ste se počeli svi, uključujući naravno i vas i vaše kolege, baviti i ranije glazbom nego što je to ovih 25 godina. Praktički još negdje 83. Izlazite sa nekakvim takozvanim, kako ste ga vi nazvali, nultim albumom. Zašto onda niste uzeli 30 godina ili 35 ili... Ma kad bismo sad računali neke dane da, kad smo se poneki od nas počeli baviti, uopće učiti svirati, moji kolege su dakle učili svirati tamo u osnovnoj školi, sad bismo stavili možda i ne znam, možda i 40 godina bavljenja glazbom. Dobro sad. međutim, nemojte onda ćete Šimu preskočiti. Da, nema, dobro sad. Ja, sad znam, ja kad bi govorio o svojem nekakvom bavljenju glazbom, ja sam tek počeo svirati i intenzivno vježbati sviranje tambure tek na fakultetu, dakle je sad 19 godina tu negdje. A zato smo zapravo ovim povodom uzeli 87. godinu kao neku godinu koju smatramo prekretnicom u našem bavljenju glazbom. Dakle, te godine smo odlučili prekinuti se za svojim dotadašnjim zanimanjima. Dakle, svi smo mi nešto radili prije. Ne znam, Mato je bio, basista je bio učitelj, nastavnik u školi, predavao je glazbeni, ne znam, neko je nešto, Stipa Bogutovac, koji nije dugo bio stan, bio je godinu dana, on je bio šef računovodstva, recimo, ne znam, u jednoj županjskoj tvrtci. Ja sam radio kao građevinski inženjer u Virovetonu, u Vinkovcima, nedugo, jednu godinu dana prije toga. I dakle, mi smo odlučili, ponukani zapravo inicijativom Stipe Bogutovca, odlučili smo se baviti samo sviranjem tambure i živjeti od toga profesionalno. I to se dogodilo, dakle, ono formalno, 1.7.87. godine. Mi smo dali, dakle, otkaz u svojim tvrtkama, prijavili se u agenciju Lira, tadašnju, koja je omogućavala taj status i u Mirovinskom i zdravstvenom fondu smo mi bili prijavljeni kao glazbenici i plaćali smo na doprinose. I od tada računamo da smo se počeli profesionalno baviti glazbom. To je bila malo i hrabrost tada u to vrijeme, neizvjesnost velika? Pa više je bila ludost u to vrijeme. ludost. Jer se svi čudili, pa jeste normalni, državne poslove ostaviti, šta vi mislite, kako ćete vi živjeti i tako dalje. Bilo je razno raznih komentara, šala, pošalica. Znam da je, evo, nažalost, pokojni stric našeg mate basiste, kad smo mi objavili da ćemo sad samo svirati, onda on se čudio i pitao, onda znači, Mato, vi ćete i sad po svitu i pitat, trebate li muziku? On se tako malo šalio s nama. To je zapravo tako izgledao. To je tako i je, tako u biti. Ništa on tu nije dakle, loše rekao, to je tako i bilo. I bilo je zaista za ono vrijeme prilično hrabro učinjen takav potez. Nije bilo jednostavno, bilo je tu i uspona i padova. Nakon godinu danas je Stjepan Bogutovac, koji je zapravo bio nekakav vidjeni začetnik tog pristupa, nas je napustio zbog nekih svojih privatnih razloga, sad to, u to ne bi ulazio. Mi smo nastavili dalje i evo, na svu sreću smo potrali do dan danas. Ja osobno ne mogu požaliti ni za čim previše, bilo je jako lijepo i budljivo provesti 25 godina. Kako godine stižu i pristižu, sve je tako malo fizički teže da podnijete, ali zapravo još uvijek ima, ja govorim o svom osobnom doživlju, još uvijek ima žara u meni, još uvijek je lijepo svirati, još uvijek je doživjeti publiku uzbudljivo i vjerujem da će tako i ostati. Znači, bio je to prvi marketing na štitarski način, kako da bi rekli. Trebate li muziku? To je bilo dobro. Je li bilo teško onda tada već? Još smo na ovim predratnim godinama, da, idemo na to razdoblje. Je li bilo doista teško tražiti muziku, tražiti one kojima treba i svirači? Sad kad bi se to komparirao sa današnjim statusom i današnjim načinom življenja i ondašnjim, kao i mnoge stvari, zapravo sve su nam neko iz prošlosti ljepše. Onda kada sjednemo pa razgovaramo i prisjećamo se tih uspomena, sjećamo se onih dana kad smo putovali, recimo ja sam živio u Mikanovcima,
pa sam ovoga putovao autobusom do Vinkovaca, pa su ono presio vlak, pa vlakom do Broda, pa u drugi vlak do Zagreba, pa onda smo u Zagrebu iznajmili kombi, pa smo išli do Slovenije, osvirali cijelu noć i vraćali se kući sa jedno 50 maraka u džepu, svako je od nas sretni, pjesma cijeli put. Dakle, ovoga, daleko smo bili možda sretni u to vrijeme kad zapravo bili smo prije svega i mladi, nismo ni gledali život na ovaj način. Možda smo se bolje osjećali nego danas kada eventualno više zarađujemo. Naravno imamo više briga, više ovoga potreba, ljudi oko sebe nisu bili oženjeni, svi od nas i tako. Znači, manje smo zarađivali, možda smo bili sretniji. Danas je posao već postao zaista pravi posao i znači honorari su veći nego prije. Nego 50 maraka, dobro. Ali, ali ne mogu reći da smo puno sretniji nego onda. Da. Bili ste među prvima koji ste unijeli tu nekakvu, ajde kažem, kako bi se to po šokački reklo, styling, jel tako? Dakle, oni vaši kožušci, odnosno prsluci ili već ovaj, nekako ste se uniformirali, što bi se reklo. I po uzoru na vas i ostali tamburaški sastavi su kasnije krenuli tako da imaju. Da, to je istina. Čija je to ideja isto bila? Da, ovako, mi smo nekako, same početke zapravo, nekih prvi nekog nastupa, dok smo mi to pokušavali snimati taj naš prvi album, smo izvodili, dakle, koristeći ove naše izvorne, mi to kažemo pršnjak, jel? Da, da. Klasično je pršnjak koji se kovčao sa strane, sa svim ovim uzorcima, ogledalcima i tako. Dakle, ovi kožušci što da, se isto... Da, mi kažemo pršnjak, od nas ne kažu kožuh ili šta ja znam. To je bio nekakav možda temelj za razmišljanje o nekakvom stylingu, ne? I onda smo, dakle, smišljali kako dalje, mislim da smo angažirali tu jednu gospođu koja se zvala Zlata Pekar, ona iz Vinkovaca. Nije poznao Josip Ivanković i onda su u nekom razgovoru zapravo ona je malo to prilagodila našim potrebama. Oni su taj pršnjak ili kožu koji se kopča od strane, su ga samo napravili tako da se zapravo kopča u sredini. Malo su ga proširili ta ramena nekako, jel? Uzeli smo hlače, neke čizme malo da ipak izgleda drugačije. I nismo koristili tako zove reithozne, nego smo uzeli ovako obične hlače po kroju traperica i tako. Košulju smo koristili ovu izvornu i to se pokazalo jako interesantno, vizualno i zgodno je ispalo to kad se to slikalo i ono, jako dobro je to izgledalo i pokazalo se na svu sreću odličnim rješenjem. Te naše kožuhe izradio je gospodin iz Ivankova, a ja ću sad uvijek Marko Čolić, evo da, on je nažalost spokojni, napravio je dakle prve te naše kožuhe i još jednu seriju poslije u drugim bojama. Evo, i to je postao nekakav standard, ti kožuhi izgledaju jako dobro na sceni, pod svjetlima, ono, bljesak ogledalaca i mnogima se to sviđalo. I vidim zaista, da, kako ste rekli, da su mnogi ovoga, naši kolege mlađi zapravo na tom tragu radili svoje obleke, što je zapravo pokazalo da zapravo je samo dobro razmišljanje bilo naše u početku i ostalo je kao takvo rješenje zahvalno i dobro i za sve ostale. Ono što moram reći da zapravo u jednom trenutku, nakon, ne znam, možda 10 godina nastupanja u tim ovoga, našim, u toj našoj odjeći, počeli su onako razmišljati ovih medijskih stručnjaka, onda još nisu bili ovi modni mački. Da, onda su počeli ono, ove ste i tako dosadni malo u tim svojim, to, taj styling morali promijeniti, tako. Pa je bilo razmišljanje i o tome, pa su zapravo angažili opet stručnjake u tom dijelu, pa su skicirali istu tu stvar. Samo u više boja. Zgodne, visoke momke. Ali tako mi više nismo bili u nekim drugim materijalima. Ne? Aha, pa su mi to odustali, zapravo ništa od svega toga ne bi bilo bolje od ovog što imamo. Jer ima to jedan problem koji zapravo ti ovoga stilisti ne znaju. Da je sviranje jedan prilično zahtjevan fizički posao i za to treba puno energije, pogotovo za način na koji mi sviramo. I jednostavno naše košulje su nezamjenjive u tom pogledu, jer one, ovoga, možda sad to malo zvuči grubo, one popiju sav taj znoj koji izađe iz nas tokom svirke, što je nažalost neizbježno. Da, to je prirodni materijal. Da, i one su jako zahvalne i to je jednostavno nezamjenjivo. Da. Tako da su mi odlučili definitivno mijenjati taj naš styling, ako se to uopće tako može zvati. I ja sam u jednom priliku mu šale rekao da ćemo promijeniti styling kad nam se ti naši kožuhi ili kožusi raspadnu, a to će bi znati da smo se i mi kao sastav raspali da tu kraje. Jesu to onda prvi od početka ili, dakle, ili je ipak, meni se čini da je možda
nije prevladavala možda crvena, pa ste poslije unijeli ove boje? Da, mi smo izradili dvije serije tih naših kožuha. Pa nećete se onda raspasti. Međutim, mi to, za svu sreću smo našli majstore koji to i danas rade. Majstor Postavčević u Vinkovcima. On nam je to nekoliko puta obnavljao, zmijenjao te dijelove. Pa tako možete, 100 godina. Da još postoji takvih ljudi. Evo, pa zahvaljujući njima još uvijek to drži vodu. Da, dobro. Evo, u svakom slučaju, lijepo je, zanimljivo je i to je, su ti prvi tragovi spoj etno mode, jel tako, onog modernoga i etno. Da, ostaje taj dom, mislim, ostaje dobar dojam na publiku i svi nam kažu da stvarno mi dođemo na svirku ovako, u civilnim ovim našim dijelima, ljudi nas gotovo ne prepoznaje. E, kad se obučimo, to je to. To su oni, ljudi onda nam prepoznaje. To dobro. I onda, evo, bilo je to Nek zvone tambure, to je bio prvi taj album, ali iza toga krenula je, dakle, popularizacija tamburaške glazbe, ali onda je došlo 91. i sve ono što se događalo u Hrvatskoj i ponovno vaša uloga čini se kao da je bila značajna. Ima jedna zanimljiva rečenica koja kaže otprilike ovako: album s domoljubnim pjesmama Hrvatska pjesmarica puno pridonosi popularizaciji sastava i tamburaške glazbe uopće, što je ujedno bio i velik, pazite ovo je sad zanimljivo, i velik doprinos grupe u oslobađanju nacionalnog duha te razvoju i uspostavljanju demokratskih odnosa u tadašnjoj socijalističkoj Republici Hrvatskoj. Ovo je isto jedna rečenica koja vas onako malo... Prilično ozbiljno. Da, prilično ozbiljno. Zvuči. Pa dobro, ali mislim da nije, dakle, tu ništa nije pretjerano rečeno, zapravo. Samo je ozbiljno složeno, je li tako? Da. Jer mi smo zapravo izvodeći domoljubne pjesme koje smo snimili na našem albumu Hrvatska pjesmarica, zaista doprinosili tom buđenju nacionalnog duha. Jer to je bilo, ljudi su s nevericom to uopće slušali i nisu vjerovali da je to uopće moguće. Kako sad to se mogu te pjesme čuti, kupiti na kazetama? Je to legalno? To nije. Ljudi su onako zbunjeno to pratili. Ali svako je htio čuti. Svi su voljeli to poslušati. I zapravo ja se usuđujem reći, mislim da je to realno, budući da je to naš najprodavaniji album, da je zapravo kroz taj album je se pobudio interes šireg slušateljstva za ono što mi sviramo. Ne zbog toga što je to zvuk tambora, nego zbog toga što su takve pjesme na njemu. A uz put se zapravo je ostao zvuk tambure u glavama i u sjećanju ljudi. To je možda bilo prilično bitno za cijelu našu karijeru i naš put. Ideja za taj album je nastala negdje na turneji u Americi i Kanadi 89. godine. Sad ja o tom mogu pričati, to je bilo isto, ali mada nije u kontekstu svojim pitanja. Dakle. Ali je, jer vi kažete buđenje nacionalnog duha, ljudi su se bojali kupiti. Jeste li vi imali nekakvih problema, recimo, vi ste to ipak izvodili, to je bilo neko vrijeme. Da, znači mi smo nastupali, izvodići te pjesme, bilo je svakih situacija. Dakle, mi smo negdje, za Martinje, možda ovo vrijeme, 89. godine, već smo imali, snimljen taj album Hrvatska pjesmarica. Mi smo svirali u hotelu Picoku u Đurđevcu i u jednom trenutku ljudi su već čuli da se to nešto ima tih pjesama, da možete izvesti neke od tih. I mi smo izveli, nekoliko tih pjesama. U to vrijeme su to, bile svježe i nove pjesme. Ustani bane, Vilove lebita, Hrvatica, ja sam mlada i tako ne. Mi smo to malo preradili tekstualno, pa smo stavili u Hrvatskoj, pijem pjesmu, da li su muške, nismo ženske. Ne? I izvodeš tih par pjesama na jednoj zabavi. To je bilo strašno uzbudio, ljudi su digli na noge, to je bilo baš izazvalo veliku pažnju i bili su uzbuđeni ljudi, zaista su to dočekali s radošću. Međutim, ujutro nas je, došavši kući, probudila policija već, sve nas. U ono vrijeme su bili vrlo precizni, sve nas šestoricu, u isto vrijeme, ujutro u 7 sat došli su policajci po nas i rekli su da moramo doći na obavijesni razgovor. To se danas tako kaže, onda se to zvalo ne znam kako, informativni, tako se onda zvalo. Da. I mi smo se onda odazvali i došli smo tamo su nas na stolu čekali, u ono vrijeme je bio telefaks. Da. Telefaks, ona traka je to. I bilo je već onda, izvešte da smo mi pjevali nacionalističke pjesme, čak su možda i gore to nazvali, ja se više možda su zvali šovinističke, što je bilo primjerenije, ja se više nećem točno. I tamo su navedeni stihovi pjesama i onda sam je došao kod isljednika, ja sam ne znam kako se više zvao taj čovjek. Možda po njega bolje da i ne kažete. Ne mogu se točno sjetiti, ali nije toliko ni važno. I on je pitao, je li to istina? Ja sam rekao da, samo imate tu krivi tekst.
pa sam malo ispravio tekst. Da, tako ide je dobro. I što sve, gledajte, mi smo to isto da smo pjevali. Ovoga, ja ne vidim tu problema. Dakle, Ustani Bane pjesma je ovoga, nastala u davnim vremenima. Dakle, nema veze sa jugoslavenskim međunacionalnim odnosima, osim što govori nekom dijelu Hrvatske. Mislim, nećemo se pametovati. Ne. Uglavnom, oni su zabilježili i to je tako ostalo. Niko nas poslije nije ovoga zbog toga dalje pitao. Međutim, takve stvari nisu prestale čak, što je bilo čudno, ni do... Ja mislim da je Hrvatska kao država već proglašena bila. Mi da smo imali jednu svirku 1991. godine, mislim negdje, već čak i dan državnosti mislim da se ovoga proglasio. Mi smo svirali negdje u mislim, jednom mjestu kao je Karlovca i tako isto smo otpjeli nekog tih ovoga domoljubnih pjesama i onda ujutro je osvano večernjak sa naslovnicom i groznim naslovom koji je glasio krvavi ustaški pir koji su svirali Zlati Dukat i organizirali, ne znam, organizatori, pa su navrli vatrogasno društvo, neko je tako. Što je mene čudilo, ja sam mislio, kako sad, evo, imamo državu i sad opet to zločin pjevati ovoga svoje domoljne pjesme. I tako, i nakon toga su nas ovoga, dakle, ponovo preslušavali. Po meni je došao jedan policajac iz Jankovaca, on je došao ispričao, kad meni ne ugoda, ja moram obaviti svoj posao, kao normalno. Došli smo opet u Vinkovce i to je već došlo, dosta vremena prošlo. Sjećam se da me jedan od tamo službenika u policiji zamolio kazetu da mu potpišem hrvatsku pismaricu. Znači, već je to bilo jedno mekše vrijeme, dakle, u tom smislu. Iako se, dakle, ti nalozi i kaznene prijave i već kako se to zvalo, su se morale obaviti. Dakle, što je danas... Danas više nije apsurdno. Onda mi, da, tako ćemo se mi toga malo i poslije. Onda mi je apsurdno bilo, ali evo, i to je bilo. Ne. Da, očito ponavljaju se neke i nikad baš, ali zadržat ću se još malo na tome vremenu. Dolaze ratna događanja i evo, to je onda nekakvi susreti pjevanja s braniteljima, za branitelje. Sjećam se ovoga... prvih tih ratnih događanja, dakle, onaj događaj u Mirkovcima, dakle, je poginulo 12 naših policajaca. Jesu sa županskog područja. Dakle, to je bilo tokom ljeta 1991. godine. Pa se sjećam zapravo i jednog događaja koji, vjerojatno, sjećaju svi Vinkovčani. Vinkovačka jesen je tada jedini put od svog nastanka nisu održani u Vinkovcima, nego je u Zagrebu priređena jedna prijedba, manifestacija koja je održana u dvorani Vasa Lisinski, koja se zvala, mislim, Vrata, Vinkovci, Vrata Hrvatske. Hrvatske, mi smo tamo nastupili i izvodili smo pjesmu Ovim su šorom prolazili svati. I ja sad ovoga, sjećam se da ja nisam mogu izdržati situaciju da mi je zapravo suze svojim potakle, jer je bilo jako dirljivo. Nije me tog sram, dakle, ovoga, iako ono muškarci ne vole, da, ne vole da se suze. Meni je to jako dirljivo, vjerujem da se mnogi toga sjećaju i odlučio sam zapravo da ćemo i na ovom koncertu sada koji prežimo potom 25 godina našeg djelovanja, da ćemo izvesti tu pjesmu upravo zbog tog trenutka i da se sjetimo tog momenta. Puno je pjesama. I ko je recimo tu pjesmu napisao? Ta pjesma, ja sam je čuo na jednoj televizijskoj seriji, dakle, davnih godina. Mi smo izvodili po svadbama, nam se sviđala ta pjesma. Ja sad na pamet ne znam autora. Uglavnom, ovoga, mi je dugo znamo kao takvu i evo ga, ona je bila možda u potpuno drugom kontekstu nastala. Evo, mi smo je zapravo u onoj situaciji prepoznali kao nešto što se povezuje sa ovim trenutkom u kojem smo mi živjeli i, ako mogu tako reći, sjajno legla u tom svemu, jel se poklapala svim onim što se događalo i oko nas i u našim srcima. Srcima. I sad, ja sam daleko sigurno ošao od vaše pitanje, morate mi posjetiti. Mi smo dakle govorili upravo o tome s braniteljima, susreti i pjevanje za njih. Da. Dakle, to govorimo da. O tim ratnim godinama. Da, ne, dakle, došla su najgore, dakle, ratna ona zbivanja, Nuštar, Vinkovci, to je bilo ono, svi se toga sjećaju koji su u to vrijeme živjeli. Ja se toga dobro sjećam, znam da je moj prijatelj Blimel Dražen, on je bio u Nuštru, vođa jedne specijalne, ne znam kako bi to nazvao, ekipe koja se zvala Krmače u to vrijeme, oni su bili ljudi koji su išli na prvu liniju, dakle, spašavati ranjene i to. Mi smo bili prijatelji dugi niz godina i održavali smo nekakvu vezu. Ja sam u to vrijeme živio u Mikanovcima. Pokojni naš kolega Hrvoje je također povremeno dolazio kod mene. I jednog dana smo odlučili zapravo obići posjetiti našeg kolegu Dragu. Mi kažemo Draga od Milja, ovako prijateljski. I mi smo sjeli nekakav auto pa smo htjeli obići. A usput smo zapravo moj punac imao nekakvu kuću u Vinkovcima. Imao je
jednu bure stare rakije. I onda ga je to se odmučilo, sve ta rakija propadne. Trebalo je to spasiti. Pa su mišli jednu misiju spašavanja te rakije, a uz pustu zapravo dogodilo da obiđemo Dražnjane. I mi smo to uzeli taj karton rakije, stavili u auto i sad dogovor bio da se nađemo u jednom kafiću tamo, mi se zvao nekako Derbi, ne sjećam točno imena, prek puta kavane, ove sad Lamut i tamo negdje. I mi smo čekali, i onaj komanda je bila, kad vidite onaj Dodge, nekav auto koji se u to vrijeme vozio, ja ću samo stati, vidjeti za mnom i gas, ne mojte ništa. I mi smo se letili, za njim, onaj brisani prostor između Vinkovaca, nešto je bio prilično opasan. I mi smo naravno u to vrijeme došli naoružani do zuba, u tamburama, čak i neke smo puške bili zadužili. I sve smo mi to nosili, rake je bila u prtljažniku i brzo smo se u dvorac sklonili, tamo je ipak bilo toliko zaštićeno. I tamo smo se našli sa ekipom, malo smo inspirirali nas dvojica, imamo čak i neke fotografije koje će biti objavljene na našoj monografiji koju ovom prigodom također izdajemo i objavljujemo. Baš mi je drago da ste slike ostali kao lijepa uspomena i tamo smo mi inspirirali malo. Uglavnom su ti ljudi interesantno voljeli ovako više ove sjetne pjesme. Čovjek bi rekao da se vole onako neagresivne. To ne, ljudi su više volili, recimo, ovu pjesmu Iznad polja makova i pjesme tog tipa su bile kod naših vojnika nekako miljenije, barem kod ovih koje sam ja sretao, nego ovaj agresivni pristup, ja znam, udari ubišta. Da, pa jer im je ipak... Mi smo se ipak ovdje branili i da, zapravo nisu bili agresivno nastrojeni. I to se vidilo zaista i kroz taj neki praktični odnos sa ljudima. Interesantno, na povratku iz te emisije smo, znam, stvar je prekinuta dojavom da je Pikova zgrada pogođena sa nekakvom krmačom bombom, ogromno 250 kila i tu je bila neka rupa velika ispred Pikove zgrade i mi smo odmah žurili da sad idemo to vidjeti, kao i mi smo te naše puške, na samo vrijeme je bio neku požnjaknu obuku i imao sam dugu kosu i tako, bilo je to. Ovi sad mi ćemo to staviti, Pikova zgrada gori, mi stali pred ono kino bivše, izašli van, ta rupa ogromna. I sad mislim, Bože, pa jesu mi normalni. Ko se muvao, neko će mi da su dobri četnici, kako su izgledali. Tako ste izgledali. Da, i sad mi smo ono, neko, bolje se mi maknemo i naravno to vrijeme nije bilo struje, ni ništa, uglavnom galama, pucnjava, svjetleći mrci i to. Bilo bacačke granate i sad mi smo krenuli kući, sad gledamo, taj auto nikako nije htio ići. Ja ga, skoda ono, kad sanjaš, pa ne možeš pobići. Da smo skušali da nešto radi, stali smo kod groblja i vidio da je guma prazna. I onda smo tako već malo smo bili mi i raspoloženi prilično već. Pa htio sam pitati druženja i što tako. Je s rakijom bilo? Ne, rakije, mi smo jedan dio rakije podijelili. Ostavili našim bratski, prijateljima tamo, da jedan dio smo nosili i tako da ipak nije bila... Što u sebi, što pored ipak, sebe, jel? Ipak nije misija bila bez ono... Nije bila neutrašna da, misija. Da. I nekako smo u tom mraku mijenjali gumu, to je bilo stvarno nezaboravno iskustvo i prilično neozbiljno za to vrijeme. Hvala Bogu, nije se ništa tragično dogodilo. Preživjeli smo tu situaciju. Da. Bilo je puno vjerojatno i tužnih i evo tako simpatičnih i zanimljivih situacija naravno u cijelom tom vremenu, no morat ćemo ipak malo ubrzati naš razgovor jer 25 godina je stvarno puno i teško je baš sve opisati, ali nakon tog nekakvog razdoblja poratnog kad se vi doista dosegnuli kao tamburački sastav vrhunac, ipak dolazi ono nekakvo možda manje lijepo vrijeme za vas. Prvo je kada ostajete bez imena Zlatni Dukati. Da, to je bio jedan nezgodan trenutak. Dakle, zbog sukoba s našim bivšim, dakle, sada već kompozitorom i menadžerom, je došao do takve situacije u kojoj on je insistirao na tom da ime Zlatni Dukati ostaje u njegovom vlasništvu. To je bio zaista velik gubitak za nas. Nažalost, od tada pa od danas smo pokušavali to riješiti nekakvim mogućim sporazumom. Ništa od toga nije uspjelo. Bio niz pokušaja naših prijatelja i osobnih i svakih ovoga. Ništa nije upalilo. I stvar je zapravo još uvijek danas na nekim sudskim. Još uvijek na sudskim nekim. Mada, od 96. Da, mada mislim da je tužba potekla 97. godine. U ovom trenutku, dakle, mi imamo neku, kako se to kaže, punopravnu presudu u tom predmetu oko zloporabe imena. Mi se još uvijek na to žalimo, jer postoji još jedna pravna instanca za žaljenje. I još uvijek se nadamo da bi eventualno mogli nekoj smisleno nagodbi riješiti taj problem. No,
sad ja ne bih s tom temom opterećivao. Dakle, mi smo izgubili pravo na korištenje imena. U jednom trenutku je ondašnji direktor Croatia Recordsa, gospodin Miroslav Lilić, predložio da se na jednom albumu koji smo objavljivali nakon tog razloga samostalno, mislim da je riječ o albumu Neka pamte gradovi, po kojem se sada zove naš koncert povodom 25 godina našeg djelovanja profesionalnog. Taj album smo objavili tako da smo iza naše slike na naslovnici stavili natpis najboljih hrvatskih tamburaša. To je bilo po prijedlogu, dakle, kako sam rekao, gospodina Lilića, koji je rekao, vi ste za mene najbolji definitivno i ja ću to tako staviti, mislim da ću mi to uspjeti prodati. I definitivno to je, mislim, naš zadnji album koji se prodao nekakvoj solidnoj nakladi, možda ne zbog samog albuma, inače jedan sjajan album po mom uverenju, nego zbog toga što je nakon tog vremena je došlo do tehnološke revolucije, do dominacije CD-a kao medija i do preuzimanja piratstva kao takvoga u ovoj industriji učinila. Zapravo se izgubilo se i osjećajno i fizički to koliko... Da, industrija, glazbena industrija, dakle, tim pojavom CD-a, M dobila s jedne strane najkvalitetniji medij, s druge strane je najviše izgubila, jer se CD najlakše može kopirati i piratstvo je uzelo maha toliko da je gotovo uništilo glazbenu industriju. Da, ne samo u Hrvatskoj, nego prije svega u svijetu, ona pada. I mislim da je zapravo zauzela potpuno jedan novi model, dakle, mediji fizički su izgubili svoj smisao, glazba se sad distribuira virtualno, dakle, putem interneta i iz oblaka, kako to danas kažemo. Dobro. I onda, evo, vi ste već spomenuli Hrvoja, mi isto ne možemo nikako ovu emisiju završiti, ne sjetiti se Hrvoja Majića, koji 99. Evo, odlazi zauvijek i iz sastava i iz života, jel tako? I to je opet nekakav novi korak za vaš tamburaški sastav i Hrvoje sigurno posljednji koji bi htio da su tada Dukati stali, recimo, jel? Da, kad je riječ o Hrvoju i njegovom odlasku, ja kad sam razmišljio o tom, mislim da neću slagati, a i sigurno analizirao sam zapravo svoj život i sve takve slučajeve gubitaka familije, baka, djedova. Hrvoje smrt i njegov odlazak je za mene najveći gubitak do tada, najveći šok. Meni je poslije umro otac, ja sam osjećao tugu, ali mislim da nisam toliko bio šokiran koliko sa Hrvojem odlaskom. To je bilo nešto što je bilo strašno za mene. Nažalost, nismo tu mogli ništa učiniti, on je tako izabrao. Ni dan danas nikom nije jasno zbog čega je to napravio. On je ostavio neke poruke svoje obitelji i stoga se ne može shvatiti razlog. Mnogi me pitaju, mnogi ljudi koji su ga znali, koji nas znaju, vrlo često pitaju što se dogodilo. Ja na to ne znam odgovor. I mogu samo nagađati. Ono što je bitno, još dan danas žalimo za njim kao sjajnim glazbenikom, za jednim mladim životom, za jednim prijateljem dugogodišnjim, to je zaista, za mene definitivno najveći gubitak te vrste u životu. Da, sigurno jedan veliki virtuoz upravo na bisernici. Da. Hrvo je slovio za jednog od najvećih instrumentalista na primu, iako je svirao sve instrumente, dakle, nije sporno. Ostala je pjesma, odnosno nije ostala, nego je nastala poslije Prijatelju moj, koja vas se svaki puta zapravo uz sve ostale pjesme naravno veže uz Hrvoja. To je pjesma stvarno onako jedna. Da. Interesantno, ta pjesma je nastala jedno par godina prije. A prije? Da. Pjesma nam je ponudio Mate Matičić, poznati kao pisac scenarija mnogih, kao jazz glazbenik, jazz gitarista i tako dalje. On je napravio nekoliko sjajnih pjesama, međutim, evo nas je zapala ta pjesma i bila je negdje u ladici spremljena. U to vrijeme je, dakle, naše CD i naše izdanje glazbeno uređivao Josip Ivanković i znači, po njegovu odluci se to nije napravo tad kad smo dobili kao pjesmu. Međutim, kad se dogodila ova tragedija, ja sam sjetio te pjesme. Upravo zbog stiha opet ćemo skupo ja i ti tambore svirati i ovom drugom svijetu i tako dalje. Ja sam se sjetio te pjesme, srećom našao sam neku demo snimku i preslušao sam je i razmišljao sam o tom da je zapravo jedno što možemo suvislo napraviti da probamo tu pjesmu snimiti i da kao tako objavimo i da je posvetimo Hrvoju.
Na njegovo mjesto u grupu je nakon nekog vremena dok smo se malo snašli i sredili, je došao mladi Denis Špegalj iz Rovitice, vrstan glazbenik, doduše mlad, još i ne s velikim iskustvom, ali potencijalno jako, jako dobar. I to je bio dakle prvi Denisov aranžman u okviru našeg sastava, upravo aranžman za tu pjesmu. I evo, snimka je nastala, pjesma je objavljena i vidim da ona kao takva zapravo budi interes mnogih ljudi, ne samo onih koji vole slušati taborašu glazbu, nego ljudi iz bilo kojeg ono, razloga pronađu sebe. Da, jednostavno nalaze u toj pjesmi nešto što im je dobro i mnogi je traže. Mi smo jedno vrijeme, ja sam imao stav da tu pjesmu nećemo koristiti u komercijalne neke svrhe. Mi smo je osvirali tu i tamo u nekim intimnim situacijama našim prijateljima koji su poznavali Hrvoja. Izbjegavali smo javno izvoditi da nekim ono, dernecima. Da, razumijem. I, malo. S pijeteta. Međutim, došlo vrijeme da našim koncertima koji imaju neku svoju ono, težinu i smisao, jednostavno ljudi inzistiraju. Čak što više mladi tamburaši, dirljivo je zapravo meni kad znači, mladi kolega dođu pred pozornicu i jednostavno traže, hoćemo tu pjesmu. I onda nemamo druge, moramo je osvirati. Dakle, uvijek je posvetimo Hrvoj, ona je s tim razlogom je nastala. Možda je dobro da je kao takva tu, da zapravo uvijek ostane jedan most, jedan mentalni i duhovni most između nas i pokorne Hrvoja. Da. Svakako, pa Hrvoj je bio dio svega toga, pa onda sasvim i u redu i da se pjesma izvodi. Stanko, spomenuli smo nekoliko dakle vaših kolega pokojnog Hrvoja. Uvodno smo spominjali Matu, spomenuli ste sada i Denisa. Idemo predstaviti još, ne smijemo nikako zaboraviti ja Pištu Mirka jasne, Krunu. Jasne, od samog početka su dogle u sastavu, dakle nas četvorica smo iz sitara. Mato Lukačević, ja sam spomenuo basistu, dakle, tu su dakle još i Mato Miričić, zvani Pišta, od Milja. On je dobio nadimak Pišta po jednom čuvenom kontrašu koji je svirao orkestru Janike Balaša. Ovoga, on je bio tamburaška legenda svim tamburašima, tako je Pišta kao kontraš, naravno, zadobio njegov nadimak. Ne? I mi da se on s tim ponosi, drago me kako je zovu Pišta, ali ovoga, mislim da se mladi više tog ne sjećaju, jer to je bilo prilično davno. Ovoga, Pišta je jedan sjajan instrumentalist, to svi znaju koji prate ovu glazbu. On je cijeli svoj život posvetio sviranju tambure i kao takav još uvijek tu i hvala Bogu da je. Mirko Gašparović, moj kolega po instrumentu, on je dakle bas primaš, uglavnom svira drugi glas, od samog početka je tu sa mnom, s nama, dakle od prvih dana, još uvijek je tu, hvala Bogu. I on je jednostavno u nekim svojim dijelovima ne zamijenju. On nam je vrlo bitan u ovim našim druženjima. On ima jedan sjajan duh. On ovoga, na jedan interesantan način ovoga, vidi ljude, opisuje ih i tako nam zapravo veseljava ono vrijeme koje provodimo putujući u pauzama i tako da. Mi uvijek čekam njegove komentare i uvijek se nam veselimo. On to uvijek na jedan originalan način napravi i isto ima svoju jednu vrlo veliku ulogu u cijeloj priči. Tako da, evo, on je od samog početka s nama i ono, još uvijek držimo. Da, i Kruno? E da, joj, zaboravim. Moram ja misliti. Da, oprostite, ja sam ovoga, dakle, zaboravim, ja vrlo često tako ovoga, govorit ću. A dobro, sad smo govorili o starim naravno, članovima, Kruno je došao poslije. Naš najnoviji član je Krunoslav Golubičić iz Županje, jedan od najsjajnijih glazbenika. Ovoga, on svira instrument koji zove čelo, on ga svira, ja mislim, vada najbolje. Vjerujem da ne postoji bolji čelista od njegovom trenutku, uz dužno poštovanje svima, neka me niko ne zamjeri. Inače, u sve to Kruno je i sjajan vokalist, on sjajno pjeva. I ima na nekoliko... On je, meni je žao što... Ovoga, kako se kaže, glazbenih brojeva. Žao mi je što nije smogao snage, dakle on je ovoga, on, u okviru sastava koji se zvao Tamburaši za dušu, oni su snimili jednu ploču sa 10 i 12 brojeva i oni to nažalost do sad nisu objavili zbog svoje aljkavosti. Ja mu to zamjeram i njemu i njima, jer to je neozbiljno i jako mi je žao zbog toga. Jer tu je on sjajno otpjevao te pjesme. Vjerujem da će ikad smoći snage. Ja bih mu to volio pomoći da to ipak objavi, da bude zvanično uvršteno u playlistu mnogih radiopostaja. I Kruni sve najbolje. Sjajan momak, odlično svira, odličan suradnik, pouzdan i mislim da ga sad ne hvalim previše, jako sam zadovoljan s tim kao čovjekom i kao suradnikom.
Da. Hoćete onda u tom kontekstu o sebi rečenicu dvije kao tamburašu? Ja mislim da sam jedan od najlošijih svirača, instrumentalista. Pjevač nisam previše sjajan, jer nemam ovoga, neke velike ovoga, vokalne potencijale, ali ono što nikom ne da zapravo osporiti je da to zaista iskreno radim i predano. Sa maksimum ovoga, svojih snaga i sa puno energije na najbolji mogući način. Uvijek da. Iskreno do kraja. Pa to se osjeti, vjerojatno zato. Ne znam da se osjeti, ali dakle, ovo prvo dvoje, o tom možemo diskutirati. Znam da nisam sjajan instrumentalist, znam da nisam sjajan pjevač, ali niko to iskreno ne radi od mene. Da, spojili ste to jako dobro. Čak i vaše pjevanje puno razgovjetnije nego izgovor, recimo. O, da, kad bi vam mogu otpjevati što... Onda ćete pred krajem. Puno bi vam bolje razumjeli. Možda bi trebali onom kružiću nekog onog, ja to vrlo često kažem, ovaj koji ono, sa znakovima daje. Da, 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 da. Dok vi govorite. Možda će kolege ovoga imaju vremena titlovati. Da. Kao da je... Ne, ja sam htjela uvodno sugerirati našim gledateljima da vas dobro prate. Da, ja, a ne samo da slušaju. Ja ne mogu od tog pobjeći, ja jako brzo govorim i na svu sreću nerazgovjetno. Nama je uvijek u početku bio problem telefonom, sad smo se već navikli do te, sad vas već vidimo dok s vama pričamo. Da, možda će vam biti toga interesantno, pa ćete morati reprezirati emisiju da... Dok gledate mi prazumijem. Da, ovaj koji hoće shvatiti što sam govori da ovoga. Da, ali ovo je dobro, humor na vlastiti račun, mislim da je to... Radi? Ne, mislim da je to najzdravije, dakle, najbolje realno. I nemaju svi ljudi, evo sad kad smo toga, nemaju svi ljudi tu snagu da se mogu šaliti na svoj račun. Ja ne znam, ja sam to uvijek ovoga, kako bih rekao, nikad nisam u sebi nešto previše visoko mislio, pa mi se lako na taj način postaviti. Dobro, ovo je ona dobra duša slavonska. Da. Ne znam da li je to pitanje Slavonije. Mislim da takvih stavova ima svugdje u svijetu, tako da mislim da nije Slavonija jedinstven po tom. Jest da su Slavonci, ne znam od čega, zbog povijesnih valjda ovoga, povijesnih razloga, skromni ljudi. Više nego neki ljudi iz drugih krajeva. Pa možda zbog toga sam ja takav. Odmorit ćemo se uz kratak predah i reklamne poruke, pa ćemo se brzo vratiti našim gledateljima. U srcu uzgajališta visokotrofejnih grla jelena lopatara i muflona i obitavalištu srna i divljih svinja, u prelijepom okružju stoljetnih hrastika, izdiže se novoizgrađeni lovački dom Kunjevci. Pogodan za obiteljske izlete, lovno streljaštvo i komercijalni lov. Ovaj luksuzno opremljen mini hotel nudi lovačke i slavonske specijalitete. Dođite i osjetite svim čulima. I kad poželiš vrata iz Hrvatske, dođi u Vinkovce. Dođi u grad Ekspo, jer tu je sve po tvom. Mi uvijek imamo vrata za svaki dom. Zovu te, zovu, grani Slavonske, dođi u Vinkovce. Poštovani gledatelji, pratite Presicu. Vaš i naš gost je Stanko Šarić, najbolji hrvatski tamburaši. Gospodine Šariću, mi smo na zapravo sceni emisije Vinkovačke televizije koja se zove Pop Rock Tambure i to namjerno, inače ne radimo to naravno. Nekako mi se učinilo sasvim normalnim da upravo sjednemo ovdje gdje mladi tamburaši pokušavaju se izboriti za nekakav evo rating najboljih mladih tamburaša. Koliko vi danas pratite tamburašku scenu i koliko vi poznajete te mlade tamburaše i je li se uznapredovalo u odnosu na ono nekako vaše vrijeme? Ja ne poznam, dakle, niti valjda poznam sve te sastoje kojih, po mom uvjerenju, hvala Bogu, ima jako puno. Čuo sam jedan podatak koji ne znam, je točan da u Hrvatskoj egzistira 20.000 tamburaša. Pojedinačno? Pojedinačno. Pojedinačno. Nekoliko stotina sastava i to ne bilo kakvih, nego sastava koji djeluju kao nešto objavljuju koji funkcionira. Dakle, to je impozantan podatak koji mene veseli. Ono što je možda nešto što mene veseli, to je zapravo pristup medija tamburaškoj glazbi. Ja bih rekao hrvatskoj narodnoj glazbi. Uh-huh. Svako je i tamburaštvo je jedan od tih vidova narodne glazbe. Mislim da se hrvatski mediji maćehinski odnose prema hrvatskoj narodnoj glazbi.
Ja sam ovoga čuo jedan podatak koji, ako je točno, onda je to stravično. Čuo sam podatak da Hrvatski radio državni, HR1, vrti oko 6% hrvatske narodne glazbe u svom programu. I da sad zadnjom odlukom, dakle zadnjom schemom koju su sad ustanovili, to spušta na ispod 2%. Hoćemo malo pojasniti, što biste vi tu uzeli, što je hrvatska narodna glazba? Pa hrvatska narodna glazba, mislim da kod nas, to je, ja sam to vrlo često razglabao, ali sam mislim da nemamo vremena o tom. Dobro, ali barem... Ja po to svodim sve. Sve što je blisko narodu, dakle, tu svodim i klapsku pjesmu, i tamburašku pjesmu, i pjesme koje nastaju u svim krajima Hrvatske, koje su bazično bliske... Dakle, koje su zavičajno, recimo, I novokomponirane i izvorne. Znači, sve te vidove, dakle, to je glazba koju narod pjeva, koja svojim korijenom ima nekakav i koja je pisana hrvatski, na toj narod, da. Koji nekakav hrvatski, hrvatsku bazu, ne. To je za mene hrvatska narodna glazba. Ono što je tragično da se hrvatska javnost i hrvatski mediji, čak i hrvatska javna televizija, srami reći i izgovoriti hrvatska narodna glazba. Već znači, recimo, u okviru nagrade Porin nećete naći nigdje narodna glazba. Znači ste folk. Znači, imao nagrada za folk, ne znam, pjesmu. Što ne je stravično. Pripisujem dio opravdanja tome što se nekad govorila narodna glazba iz Srbije. Jer u Hrvatskoj tada valjda nije ni postojala narodna glazba. To je bila neka intencija, ne znam koga i čega. Znači, Hrvatska je jedna velika pomena rupa glazbena od, ne znam, od negdje bila 50. 60. godina nakon rata drugog, pa do 90. godina. Znači, u Hrvatskoj niko nije znao napisati narodnu pjesmu. Novo komponirano. Da, razumijem. Nego smo mi dobili nove pjesme iz Srbije, iz Bosne i tako dalje, ali Hrvatska je branila svoj interes na izvornim pjesmama po 100. put. Što je po meni bila kriva strategija. Ne znam koga bih zbog toga krivio, to je moje mišljenje. Dakle, možda sam ja ukrivo, ali evo, ja tako mislim o tom. Dakle, evo, toliko od narodnog glazbi, o tom se može pričati, ja bih o tom noćima i danima pričao. Dakle, tu su problemi koji sad, mimo sad apsurd. Da recimo, djeca, hrvatska mladež, sluša srpske narodnjake. Ja time ne želim da su srpski narodnjaci loši i da mi smeta. Ja ih uvažavam kao profesionalni uradak, kao nešto što je moderno i dobro, ali on dolazi iz Srbije, ono je srpski proizvod. Uz dužno poštovanje. Mi u Hrvatskoj nemamo proizvod koji bi odgovorio tom dijelu publike. I niko mi nije na to pitanje odgovorio. Niko od stručnjaka, od urednika, od glazbenika, to nikog ne zanima, ali meni je apsurdno da hrvatska mladež sluša glazbu u narodu iz Srbije. Ne zato što želim biti ksenofob. Naprotiv. Zašto mi nemamo proizvod u Hrvatskoj koji je bio odgovor na to stanje? Mi nemamo ni odgovor teoretski, kamoli praktični. Da, toliko tome. To je možda druga tema. Da, dakle, ali hrvatska glazba... Možda je druga tema i zavisi zapravo... vi sad kad pretpostavljam da mislite i na onaj šund koji dolazi. Dakle, nije samo stvar... Ja osobno imam potpuno drugačije. Znači, pod krinkom šunda je možda ovaj problem nastao. Jer čim se nešto napravi uspješno, što sočiteljstvo hoće čuti, to se odmah proglasi šundom. Da bi mogli ovoga ispod žita slušati nešto što je šund, možda, ja ne baš briga, ja uopće ne mislim o šundu. Ja samo mislim o tom da mi moramo, da ljudi hoće slušati, da imamo svoj proizvod. Mi ćemo reći da nam šund nije, ne znam, glazba koju uvozimo iz Europe i onda plaćamo honorare svjetskim autorima, ne znam, okolim, iz okoline, a naši autori su gladni kruha i izvođači. Kad je riječ o honorarima, pogotovo je to bitna stvar u budućnosti. Kada se glazba bude prodavala virtualno, kad će nam preplaviti tuđi proizvod, mi ćemo samo moći sjediti skrštenih ruku i slušati tuđe pjesme. Dobro, ali s druge strane, mi ZAMP-u plaćamo, dakle mislim na televizije, sad, radio i sve ostale, to je toliko velike novce da mi je čudno da naši više glazbenici ne žive dobro. Da, ali ko zna ko dobije te novce? Pa to ja ne znam, ja pitam vas glazbenike. Ako vam kažem samo segmentu narodne glazbe, da se segment, dakle da se narodna hrvatska glazba smanjuje sa 6% na manje od 2% na hrvatskom radiju. Da on koji najviše plaća, dakle se razumio, hrvatski radio i televizija plaćaju najviše autorskih prava. Mislim da hrvatski radio plati više prava nego svi lokalni mediji zajedno. Da, ali i žive najvećim dijelom. Iako se u tom programu vrti najviše strane glazbe, znači novci ide vani. Da. Stranim autorima. Ali novac od pretplatnika građana Republike Hrvatske. A mi plaćamo to. Znači, tu su problemi koje, to je priča od dva dana. Sad već imate dovoljno i autoriteta i vjerujem
da možete se, pa ja boriti tom, i izboriti. Jedino što mogu o tom pričati, dakle, ne znam ko će me čuti i što ću, ja ću taj problem izdati na sjednici Glazbene unije. Ja sam, evo, sticam okolnosti član glavnog odbora Glazbene unije, pa ću probati to obličiti kad dobijem podatke. Ja sam naime zatražio od jednog prijatelja da mi napravi istraživanje tržišta u kojem bi dokazao koliko ljudi u Hrvatskoj sluša narodnu glazbu. Pa ću na osnovu podataka vidjeti da li sam ja, da li moje razmišljanje ima smisla, ja ne bih htio letiti glavom u jagode. Kad bude imate podatke, ću s tim podacima da ići u Glazbenu uniju i zamoliti da se ta tema istraži. Jer mislim da je to strašno. Ako se na Hrvatskom državnom radiju koji mora njegovati i poticati hrvatsku narodnu glazbu, smanjuje količina te glazbe u eteru, to je nešto što na što se ne smije šutiti. Tamburaška glazba u novije vrijeme, možda, evo, klape su uspjele to nešto što, o čemu vi sada pričate. Naravno, kad govorite pod hrvatskom narodnom glazbom, mislite na cjelokupno. Ali evo, možda su sad u zadnje vrijeme klape i klapsko pjevanje nešto iskočile i možda vam pokazuju put kako bi trebali i na koji način, recimo, popularizirati ono što radite. Ja mogu samo reći da mi je drago da iko je uskočio. Dobro, da iko ne pravimo u dijelu. Smislu razlike, dakle, da razdvajamo. Zašto naravno su klape ovoga tu? Opet bi mogao reći samo nekog kremena, vjerojatno su bolje organizirani, vjerojatno imaju bolje riješeno lobiranje u medijima. Možda je ta sama glazba prijemčivija nekako u Republici, pa je lakša zapjevati, manje opterećena, ne znam, nekim drugim, popularnija je možda u svom osnovnom izričaju, jednostavnija, ajmo reći tako, ali u melodijskom dijelu, pa onda je to zgodnije ljudi. Mislim, nešto da me neko ne bi krivo shvatio. Ono što sam htio, sjećam se prošlo pitanje tamburaštva, imao sam prilike gledati televiziju jednu koja emitira tamburašku glazbu, možda baš i kod vas, ne znam točno, i zapravo kako ja to ne pratim često, nažalost, evo, nije to nekako, možda, ne ide, pa dobro, ne ide mi to na čast, ali dobro, posao vas ja rijetko pratim. Vidio sam jako puno zapravo mladih sastava koji sjajno izgledaju, mladi momci odlično sviraju, znači oni sigurno su generacijski ispred nas, dakle nova generacija svirača koja je definitivno bolje svira nego mi, tehnički. Oni su jednostavno strašni svirači, kad bi sad komparirali neke naše početke i ovo što oni danas rade. Upuštaju se, snimaju video spotova koji su prijemčivi, dobri. Znači, to postoji, ljudi rade i samo ih treba podržati. Dakle, stvari medija, koliko će do prostora takvim ljudima koji naprave nešto dobro. Da. Stvarno nam je jako brzo vrijeme prošlo. Idemo prema kraju emisije. Puno toga još nismo se dotaknuli nekih vaših pojedinačno pjesama, možda ni autora, ali to je praktički nemoguće 25 godina staviti u 60 minuta. Da, jako malo vremena je da mi se sve to ovoga ispričalo, pogotovo na način na koji ja pričam. Ali... dobro, pa baš na vaš način smo trebali možda da, ja izgubim, nije to priča možda o nekim stvarima koje nisu bitne. Ne, ali su zanimljive, u svakom slučaju su zanimljive. Ali ništa zato što nismo rekli mi, reći će monografija koju izdajete, je li tako? Tako je, dakle, evo, povodom, dakle, obilježavanja naših 25 godina profesionalnog djelovanja, potrudili smo se i objavit ćemo monografiju u kojoj će biti sabrane uspomene svih ovih 25 godina, ljudi s kojima smo družili, dosta izjava tih ljudi o tom našem druženju. Mislim da će biti jako interesantno svima koji dobiju tu monografiju, koji nabave na bilo koji način, da pogledaju što tamo ima. Ima jako puno lijepih uspomena i vjerujem da smo to dobro napravili. Ja moram reći da je autorica monografije gospodična Ana Radović iz Zagreba, ona radi u agenciji. I ona se zapravo, ona je na njezu inicijativu ta stvar pokrenuta, ona je predložila, ja sam prihvatio, mislim da je to dobro napravila. I ono što je pred vama u vrlo kratkom vremenu, to je 14. studenog veliki koncert u Lisinskom. Tako je, to je bolje da vi kažete, jer mene niko neće shvati, ja ću prvo to ponoviti. Ja ću to na kraju ponoviti, a vi sad da, evo, molim vas, jel niko, ako može Kajron ispod. Ko su gosti, pretpostavljam dakle, evo, ja ću, da nećete dakle, sami slaviti rođendan. Da, mi smo pozvali u goste naše drage prijatelje, prije svega to riječ o dva ženska vokalna zbora, to su naše druge iz Trizivojne, dugogodišnje prijateljice, s kojima se družimo na mnogim zabavama, one su baš ono... sjajne cure koje su baš ovoga, fanovi tamburaške glazbe i tamburaša. Ženski vokalni sastav, tako je, da to ženska nisu neke druge skupina, druge. Da, druge. One su nam, dakle, gosti. Mi smo s njima napravili jedan duet, sve vremena pjesmu Moj dom je tamo gdje Slavonija spava i to ćemo, dakle, izvesti na našem slavljeničkom koncertu. Tu je vokalna instrumentalna skupina Jane iz Velike Gorice. Ja sam sve vremena s njima izveo jednu pjesmu koja se zove Tiho teče rijeka Kupa. Tu će biti tamburaški sastav Ringišpil, poznat vjerojatno u Vinkovačkoj publici,
bili su dio vašeg ovog takmičarskog šova. Još uvijek su, još jesu, znači, nisu krenuli, ispali. Još nisu, još, još ne ispadaju, pa ćemo vidjeti. Znači, drže se. Drže se, da. Da. Moramo reći, u Ringišpilu pjeva i svira vaš sin. Dobro, nisam zbog toga, ja, dobro, ja to ne, ne moram misliti sad ovoga. Oni su mladi momci, zaista su energični, budljivo sviraju. Meni su dragi, bez zbog ovog sina, nego inače. Dobro, nije krv voda, dobro. Ne zbog, da, idemo dalje. Inače su sjajni. I dakle, ima jedna možda posebna točka koja će možda biti interesantna, ja vjerujem da hoće biti. Tu će zapravo naši sinovi, moj sin, basiste Mate Lukačevića, dva sina i sin Mirka Kašparovića Zvonko, koji svi zapravo sviraju i njih četvorica će izvesti jednu pjesmu koja se zove Berdaševa priča i koja u svom refrenu kaže: ne uzimaj tambor u ruke, sine moj, mogla bi ti duša ostati prazna. Pjevaj sa srcem, u novac ne gledaj, ne daj da ti duša bude prazna. Pa, ili ne da ti pjesa bude kazna. Kazna, da. Ne da te duša boli, malo sam se zbunio. Da, ali dobro. Što, da. I da ne zaboravim, glavni gost nam je Tomislav Bralić iz Krapa Intrade. Dobro, i vi ste prijatelj. Bili gosti. Mi smo se sretali više puta na nekim, u nekim situacijama. Gostovali smo ga na njihovom koncertu u Osijeku. Zapravo to je bio zajednički koncert u organizaciji Glas Slavonije. I evo, veselim se tom koncertu. Oko 14.11. srijeda u 20 sati. Dvorana Batosta Lisinskog u Zagrebu. Da, razumjeli su, gledajte. Malo spori. Na kraju ove emisije, što smo, onako što vi mislite da je možda bitno iz tog vašeg 25-godišnjeg opusa, zaboravili reći? Da... Vjerojatno puno toga. Ja se u ovom trenutku ne mogu ničega sjetiti. Žao me što nismo istaknuli, ako imam vremena ću nabrojiti autore, dakle, s kojima su surađivali. S kojima surađujete, s kojima najviše. Da, evo, ja ću probati. Dakle, vjerojatno neću sve nabrojiti, nažalost, jer sam, nisam o tom vodio računa, nemao vremena. Dakle, ne možemo zaobići svemu tome Josipa Ivankovića, koji je na početku ovoga napisao veliki broj sjajnih pjesama za nas. Tu je, nakon njega je bio Dražen Pavin, koji je snimio, koji nam je dao puno pjesama. Istaknuo mi Vranca. Svako tu moram spomenuti Marija Vesića Županje, koji je napisao ne samo za nas, nego i za mnoge druge puno sjajnih pjesama. Evo, neka mi ostali oprosti. Ali puno je pjesama koje su zapravo danas, mnogi slušatelji misle da je to narodna baština, a da nisu autorske pjesme. Mislim da pjesma koja ne doživi taj efekt da nije dobra pjesma. Jer zapravo sve pjesme neko nekad izmislio. Dakle, uvijek to mora jedan čovjek napraviti. I ako pjesma poživi, to znači da je zapravo dobra i da je narod prihvati kao svoju i postaje naroda. Sve pjesme koje u tom uspio su dobre pjesme. I za kraj hoćete otpjevati nešto onako a kapela ili... Dobro, mi ćemo na kraju... Ne bi se, ovo sad. Dobro. Stanko to doista uživo pjeva, dakle, nije ovo sad što ne želi. Nešto se bojim da bi lošo, nego ne znam što sad, ne mogu se saznati. Dobro, neću inzistirati. Hvala vam lijepa za ovaj razgovor. Želim vam još puno, puno uspješnih godina i nekih jubilarnih koncerata na kojima ćete evo moći doista reći da ste i sljedećih 25, pa i onih tamo poslije 25 godina bili uvijek tako uspješni. Pa zašto ne? Život je, nadamo se. Hvala lijepo na lijepim željama. Neka potraje dok nam Bog da svima skupa, pa ali samo da bude u dobroj namjeri. Da. Ja znam da je vrijeme isteklo, ali kaže na kraju upravo su Zlatni Dukati u brojnim uspješnicama uspjeli harmonizirati more arhaičnih ruralnih emocija i glazbenih strasti s glazbenom svakodnevicom te ih pretočiti u tamburašku pjesmu s novim sadržajem i ruhom. Morala sam kako su to lijepi. Morala sam za kraj, jer ipak evo... Ne znam ko je to rekao, ali hvala mu, tako jako je onak lijepo i odmijeno. Da, mislim da je to rekao kolega Uvodić Branko, vezano znači, uz ovaj vaš zlatnu kolekciju iz 2007. Hvala mu. Hvala vama, Stanko, još puno uspjeha i u privatno, a naravno i poslovno. Hvala vam. Poštovani gledatelji, i vama hvala što ste bili s nama u još jednoj presici i budite ponovno s nama sljedećeg tjedna u isto ovo vrijeme na istoj vašoj lokalnoj televiziji. A ova presica bila je u realizaciji Vinkovačke televizije. Poštovanje.